Dobar večer, štovani gledatelji. Tema večerašnjeg krupnog plana Hrvatska vojska dovoljno je široka da joj se posveti i više od jedne 1,5-satne emisije koliko će trajati ova večerašnja. Stoga ćemo u narednih 90 minuta nastojati dodirnuti što više pitanja. Od odnosa vojske i politike do problema vojnih invalida, ranjenika i zbrinjavanja obitelji poginulih hrvatskih boraca. Naši večerašnji gosti su redom Gojko Šušak, ministar obrane Republike Hrvatske, general bojnik Slobodan Praljak, pomoćnik ministra obrane Republike Hrvatske, general bojnik Josip Lucić, pomoćnik ministra obrane i načelnik personalne uprave Ministarstva obrane Republike Hrvatske, pukovnik Mišo Munivrana, zamjenik načelnika personalne uprave Ministarstva obrane Republike Hrvatske, Branko Lautar, načelnik pravnog odjela u personalnoj upravi Ministarstva obrane Republike Hrvatske i pukovnik Ante Vučić, načelnik odjela za skrb Hrvatske vojske. Pozivamo i vas, štovani gledatelji, da se aktivno uključite u emisiju. Broj našeg telefona se nije promijenio, 610 066. Gospodo, dobro vam večer, dobro došli u naš studio. Vjerujem da se i nadam se da se dobro osjećate unatoč tome što smo ovako zbijeni na nekoliko kvadratnih metara. Gospodo, sredinom travnja Tanjug je emitirao procjene jugovojske prema kojima oružane snage Hrvatske imaju oko 200.000 ljudi, 350 tenkova, 400 topova. Ja se sjećam da je Ministarstvo obrane tada oštro reagiralo na to priopćenje Tanjuga. Može li se ili je to vojna tajna o Hrvatskoj vojsci govoriti u brojkama? Koliko je vojnika, časnika, broj oruđa i oružja? O broju vojnika se može govoriti o drugim stvarima, a dok rat traje ne. A broj vojnika sada kreće oko 90.000. Mi smo demobilizirali oko 70.000 vojnika. Hrvatska vojska izrasla je iz temelja policije. Gotovo ni iz čega stvarala se velika vojna sila. Podsjetimo se ukratko kako je tekao taj put. Možete li dati jedan pregled? Hoćete vi, Luciću, 31. dana ili... Ja mogu dati ukratko način na koji je nastala Hrvatska vojska. Ja bih vas molio. Znamo jako dobro da nakon demokratskih promjena, nakon prvih višestranačkih slobodnih izbora, da je Hrvatska ušla praktično u novu povijest, da tako kažemo, sa policijom koja je imala strukturu koja joj nije odgovarala prema nacionalnom sastavu. Prvenstveno su išlo mijenjati strukturu te policije i iz te policije, uz tu policiju su stvorene specijalne jedinice koje su tada u prvom trenutku bila jedina snaga sa kojima je Hrvatska stvarno mogla raspolagati. Te specijalne jedinice policije u prvom momentu su brojile do 2000 ljudi. To je bila snaga jedne policijske brigade. Bile su rasprostrte po prostoru Hrvatske. Imale su 4 do 5 bataljuna. Taj broj je se mijenjao zbog toga što smo mijenjali smo lokacije tih jedinica i upravo na taj način smo na neki način predstavljali možda veću snagu nego što u stvarnosti jesmo bili. U prvom momentu dok se nije očekivalo da će stvarno doći do rata, mi smo kroz te specijalne jedinice pripremali ljude za javni red i mir. U trenutku kada se utvrdilo da jugovojska stvarno ne misli mirnim putem prepustiti Hrvatsku u demokraciju, specijalne jedinice policije po zapovjedi su transformirane u Zbor narodne garde u 5. mjesecu 1991. godine. Taj Zbor narodne garde, upravo ta policijska brigada je razaslata po cijeloj Hrvatskoj. Iz Zagreba su ljudi krenuli u širom Hrvatske kao jezgre iz kojih su izrasle prve 4 brigade Zbora narodne garde. Prva u Zagrebu koja je pokrivala zagrebačko područje, druga koja je pokrivala Banijsko, treća koja je pokrivala Slavoniju i četvrta koja je pokrivala Dalmaciju. Te 4 brigade Zbora narodne garde podnijeli su prvi udar neprijateljske vojske dok se nije pristupilo mobilizaciji cijelog hrvatskog naroda i stvaranje vojske u cijelosti ovakve kako imamo sada. Hvala. Ma nešto što treba pripomenuti u ovoj emisiji, već je prošlo godinu i pol dana, mi smo bili tada optuživani i od medije i od opozicije da stvaramo stranačku vojsku. Bili su onakve okolnosti kakve su bile. Imali smo jedinu policiju i sastav njen je dovoljno poznat javnosti da sada ne navodimo ponovo koliko je bilo Hrvata u toj policiji i kakve strukture u zapovjedništvu bile. Mi smo morali ići na dobrovoljce.
ne samo iz Hrvatske, nego sveukupni hrvatski korpus. Bilo je tisuće dobrovoljaca iz Herceg Bosne i mnogi stotine iz iseljeništva koji su imali i znanja i volje uključiti se u to. I tako smo stvarali te prve jedinice, ne zato što su bili članovi HDZ-a, nego je HDZ bio jedina organizirana struktura koja je to mogla prikupiti na jedan način. A oni su se stavili u službu Hrvatske države. I mislim da to treba prepomenuti konačno pred javnošću. Iz Ministarstva obrane i iz glavnog stožera mogla se čuti često jedna tvrdnja koja glasi otprilike ovako. Stvarana tijekom rata Hrvatska vojska postala je moderno ustrojena vojna organizacija. Koji su argumenti za takvu jednu tvrdnju? Svi su argumenti za takvu tvrdnju. Na pitanje uopće kako metodološki promatrati neku stvar, da li je ona istinita u društvenim znanostima, treba se držati uporednih metoda. Drugim riječima, vidjeti kako su drugi u sličnim situacijama uspjeli nešto napraviti. Drugim riječima, kako su neke druge zemlje, a ratova je u povijesti bilo do sada zabilježenih oko 3700, pred naletom ovakve sile uspjeli obraniti svoj teritorij, narod i ostalo. Pa će se onda vidjeti da je recimo francuska armija u Drugom svjetskom ratu pred naletom Guderianovih tenkova, pred linijom koju je gradila 4-5 godina, čuvenom Maginom linijom, pred brojem vojnika koji je bio otprilike isto tako velik kao i njemačkih vojnika, pred brojem tenkova sa brojem tenkova koji je bio isto tako od njemačkih vojnika, otprilike za mjesec i pol dana, odnosno mjesec dana bili su u Parizu. Hrvatska je dakle doslovce, može se porediti to s Poljskom, sa beskrajnim brojem ratova koji su vođeni, može se pouzdano tvrditi da je rijetko i da se skoro ne može pronaći primjer da pred naletom sile koja se brojila kao treća ili četvrta sila oružana u Europi, druga, ovisi o tome kako se neke stvari promatraju, dakle Hrvatska je tu oružanu silu uspjela zaustaviti. Vrlo brzo, vrlo efikasno. Što znači da se unatoč nekakvim poteškoćama, unatoč nekakvim prigovorima koji mogu stajati u globalu, ne može prihvatiti ništa što bi ukazivalo na bilo kakve značajnije propuste u organiziranju, vođenju, zapovijedanju i rukovođenju tom armijom, tom hrvatskom vojskom. Ona je ustrojena moderno iz jednostavnog razloga što su te postrojbe koje imaju sve odluke svake druge armije. Imaju svoje zapovjedništvo, svoje stegovne postupke, svoje zapovjedi, svoju subordinarnu zapovjedničku strukturu, imaju svoju vojnu policiju, jednu vrstu svojih zakona. Dakle, u roku od ovog vremena malo što se ima, a sve knjige koje se bave tom problematikom kažu, 4 godine mirnog vremena je nužno da bi se stvorila približno kvalitetna vojska. Hrvatska je to uspjela, evo da ne kažem, u 1,5 godinu, možda nešto malo duže. I sve što ima svaka armija na svijetu imamo i mi. Ne mislimo na oružanju, ali u svemu ovome drugome s nekim skoro zanemarljivim poteškoćama. Dakle, sa 90.000 vojnika i 70, možda Tanjug je malo pretjerao, ali stvoriti armiju od 170.000 ljudi, naoružati je, obući je, hraniti je, prevoziti je, zapovijedati s njom, a da ne dođe do potpunog kaosa, armiju koja je pobjednička, vojska, hrvatska, treba naći primjer u svijetu, u povijesti koji je tome ravan. Pa onda iz te pozicije se može određene stvari unutar toga kritizirati. Dakle, to je odgovor na vaše pitanje. Gospodo, jesmo li u ratu? Je li Hrvatska u ratu? Je li Hrvatska vojska u ratu? Kako nazvati ovo vrijeme, ovo stanje kada se pojedina područja Hrvatske i dalje topništvom tuku i susjedne Bosne i Hercegovine kada je dio Hrvatske okupiran? Jesmo li u ratu? Neka gledalci sami zaključe. Mi smo potpisali primirje 3. siječnja. Od 3. siječnja na najvećem dijelu hrvatskog teritorija nema rata. Imaju provokacije, imaju i danas provokacije u Slavonskom Brodu, u Županji. Ali u usporedbi sa onim gdje smo bili, uopće nema usporedbe. A jedna mala, najbolja slika toga je u jeku rata oko Božića mi smo trošili 1,5 milijuna metaka dnevno. A nismo potrošili 5 milijuna metaka od siječnja na ovamo.
na teritoriju Republike Hrvatske. To je otprilike odgovor, jesmo li u ratu, ono kako se globalno podrazumijeva, ili smo u manjim obračunima s neprijateljem. Ali zašto nitko ne kaže da je pitanje krivo? Nije svako pitanje dobro pitanje. Stalno netko hoće zato dati odgovor na, uvijek je odgovor da ili ne. Nije točno da je uvijek odgovor da ili ne. Kako biste vi odgovorili? Da. Od 3. siječnja mi se na jedan način približavamo miru. Na jedan način. Da li će taj način dovesti do stvarnog mira onako kako ga Hrvatska zamišlja i kako ga mora imati, a to je u svojim granicama način svog potpunog suvereniteta, to ćemo vidjeti. Ali to najprije treba završiti. Taj dio koji je potpisao gospodin predsjednik, dakle naš vrhovni zapovjednik, taj dio se sad obavlja. Pazite, nije jedan put u povijesti bilo da je rat prekinut i da još borbe traju. Prema tome, taj odgovor, evo, pale su ovdje 10 granata i poginulo, to je sve strašno i nije nitko od nas koji je bio na bojištu zna što je rat. Mi smo mi blesavi, pa sad kažemo, jeli, ne znamo da nešto što pada ubija ljude i da je to tako, ali ima dovoljan razloga, na kraju krajeva i jučer su objašnjeni na konferenciji za tisak od vrhovnog zapovjednika, što znači to kad se kaže Hrvatska se kreće prema miru, što to donosi. I onda oni kad govore jesmo li u ratu ili kad pitaju, bilo bi pokatkad nužno da nas zovu pa da pitaju razloge zašto se kaže da idemo prema miru, odnosno da je Hrvatska onaj globalni dio rata za sebe dobila. Izvolite da zaključim. Uvijek je poželjno vratiti se unazad kako bi se mogli kvalitetno analizirati sadašnju situaciju. Dovoljno se vratiti samo godinu dana u 8. mjesec prošle godine kada je agresija na Hrvatsku stvarno je počela, kada smo ušli u sukob sa Jugoslavenskom armijom. Do tada smo imali sukob koji nije bio većeg intenziteta, to je bio sukob sa četničkim formacijama sa kojima se prvenstveno sukobljavala policija i specijalne jedinice policije. Međutim, tek u sukobu sa Jugoslavenskom armijom dolazi do otvaranja pravih ratišta i to na prostoru Banije i na prostoru Srednje Slavonije kod Okučana. I kada gledamo kako se rat intenzivno razvijao na po cijelom prostoru Hrvatske, možemo vidjeti da on svoj maksimum ima negdje u toku 11. i 12. mjeseca. Nakon toga polagano se uspostavlja mir, počevši od sjevera od zapada pa prema istoku zemlje. I točno možemo vidjeti do 4. mjeseca prostor cijele Slavonije, kako se po njemu kretali, bio je izložen. Međutim, danas i od cijele Slavonije postoji samo jedan rubni pojas koji je uz samu rijeku Savu. On je na dohvatu te topničke vatre iz susjedne države. Isto tako možemo pogledati prostor primorski pojas uz Jadransko more i vidjet ćemo isto da prostor, recimo sam Zadar, sjećate se svakodnevnih reportaža iz prostora Zadra, pa Šibenika i tako dalje. Međutim, sada imamo isto jedan uski granični pojas u Crnu Goru. I ukoliko se situacija bude razvijala ovako kao do sada, možemo očekivati kroz relativno kratko razdoblje da će se i ti prostori smiriti. Vi danas kad putujete po Hrvatskoj, možete praktično ipak u skoro 3/4 Hrvatske vidjeti jedan način života koji se apsolutno vratio u mir. Ljudi žive na jedan mirni, normalni način. Okrenuli su se poslovima, proizvodnji, svojim obiteljima. Mi ćemo vjerojatno na određenim kriznim žarištima i uvijek imati određenu nestabilnost. Međutim, ne treba niti očekivati da će ovaj rat završiti odmah. On ne može stati odmah. Jer svi ratovi do sad su trajali neusporedivo duže. Mi smo ga stvarno u najkraćem mogućem vremenu realizirali na način koji je prihvatljiv za nas. Ja bih ovdje samo dodao još nešto da kad smo govorili o tome kako je Hrvatska vojska ustrojena i kad govorimo o ovome je li rat ili nije rat i na koji način je Hrvatska dobila taj rat, da se zapravo može govoriti o jednom hrvatskom čudu. Jer način kako smo mi počeli praktički iz ničega, jer morate znati da je Hrvatska već iz komunizma izišla osiromašena i razoružana, jer su nam uzeli oružje teritorijalne obrane, tako da nova demokratska vlast nije imala niti oružje i krenula iz ničega, niti imala formacije, jer je morala početi iz ničega, imali smo samo policiju, a sami znamo kako je ta milicija zapravo u to vrijeme imala sastav i kako se odnosila spram suvereniteta Hrvatske. Prema tome, ovo što je Hrvatska napravila u tako kratkom vremenu, zaista graniči s čudom i možda ovdje treba javnosti reći,
jedan veliki udio, neizravni, naoko nevidljivi, ali veliki udio naše iseljene Hrvatske, koja se, eto, zanimljivo vratila poput bumeranga bivšim vlastodržcima koji su zapravo sve upoduzeli da ta Hrvatska bude iseljena i raseljena, ali kad se sada trebalo braniti Hrvatsku, kad je trebalo uspostaviti konačno povijesno neovisnu Hrvatsku, da je zapravo to inozemstvo pripomoglo ovom hrvatskom čudu i mislim da to treba povijesno valorizirati. Pa i ove borbe na ovim rubnim područjima u Slavoniji su prouzrokovane jer mi imamo i obavezu, a to je i programska deklaracija stranke, da zaštitimo sveukupan hrvatski korpus i mi pomažemo i takako Hrvatima u Herceg-Bosni da se održe od napada jugoarmije i četnika, i te provokacije u Slavonskom Brodu su zbog operacija koje se dode u Bosanskoj Posavini. To je nešto s čim moramo živjeti, ali Republika Hrvatska kao takva nije u ratu, a provokacije dolaze iz druge republike gdje se još uvijek vodi najkrvavi rat koji smo do sada doživjeli. Dobro, okrenimo se budućnosti, i to bliskoj budućnosti hrvatskih oružanih snaga. Kako gledate na mišljenja da bi one, dakle hrvatske oružane snage, u jednom demilitariziranom društvu trebale prije svega biti u funkciji svih građana, neka vrsta servisa? Pa svaka vojska u demokratskim državama je servis državi. To će biti i ovaj, samo i u totalitarnim sistemima je vojska servis državi, samo je upotrebljena na jedan drugi način. A mi hrvatsku vojsku smatramo da će biti i efikasna i efektivna i profesionalna. A dobrim dijelom profesionalna, mi mislimo da novaci će činiti oko 50% sastava, a drugo će biti profesionalni sastav i specijalne jedinice. Možete li malo preciznije odgovoriti na sljedeće pitanje koje je vezano na ovo što ste sada rekli? Prema mjestu ili ulozi koju vojska ima u svijetu mjeri se i stupanj demokratičnosti, i sami ste rekli, ili totalitarnosti određene države. Može li vojska biti pod stranačkom nadležnosti, može li arbitrirati u političkim pitanjima zemlje? Dalje, treba li vojska biti isključivo u nadležnosti stručnog časničkog sustava ili pod nadzorom Sabora, Vlade ili svog vrhovnog stožera? Mislim, ove smjernice koje smo do sada imali da su dale odgovor na to pitanje. Stav naše politike je da vojskom ili ministarstvom u kome je vojska sastavna jedinica upravlja civil, koji je odgovoran Vlade Republike Hrvatske. Pa to odgovara na pitanje kome je i vojska odgovorna, plus vrhovnom zapovjedniku koji je predsjednik države. Tako mislim da na to pitanje je... Generalne Praljak, ili imate vi na tu temu možda nešto reći? A i tu je poredba uvijek loša. Ovdje je isto uvijek pitanje profesionalna vojska, pravo bavljenje politikom u vojsci i tako dalje. Ponajprije Sabor donio odluku, a to znači vrhovno zakonodavno tijelo, i dok se ta odluka ne promijeni, kaže se vojnik poslije podne, sad kad je u civilu, ima pravo na svoje političko mišljenje. A tko će mu ga i oduzeti? I smo mi, koji smo otišli u taj rat, potpisali s nekim nekakve profesionalne ugovore, osim sa hrvatskim narodom, imamo moralno pravo baviti se politikom. Naravno, ne u vojsci, tamo izvršavamo svoje zapovjede, ali tko će 170.000 ljudi koji se bore za Hrvatsku, koje političke stranke, da budem otvoren, mogu, s kojim sam to ugovor ja potpisao, da ne mogu govoriti o politici. Šta sam ja, smo mi blesavi. Naravno da je drugo vrijeme mira, drugo je kad se sve stabilizira, drugo je nešto što je za 5 godina, nešto što je za 10 godina, ali posjetite se drugog svjetskog rata, opet analizirajte ratove pa ćete vidjeti kakav i koliki utjecaj su na događanja u politici, na odluke imali vojnici. Ne zato što su se petljali u politiku i određivali kud taj brod politički treba ići, to postoji Sabor, postoji predsjednik države, postoje stranke i tako dalje, ali i vojnici koji dakle imaju moralno pravo jer su stavili, ljudi su otišli se boriti za Hrvatsku, kako sad oni nemaju nikakva prava, tu netko koji je ostao ima pravo govoriti sve, a ovi koji su bili na prvoj, koji su se vratili, ranjeni, povrijeđeni, obitelji koji su, oni, što su oni? Nije dobro postavljeno pitanje i zanemaruje razvoj nečega. Hrvatska vojska je tu vrlo jasna. U vojsci
nije bilo tih rasprava, jer da je bilo tih rasprava, ta vojska ne bi bila tako jedinstvena kako je bila. A kad skinemo svoju uniformu i pojavimo se ovdje, nitko nema pravo razgovarati o tome imamo li mi pravo i govoriti o politici. Mi smo isto ljudi. Ali jedno zasigurno nije dozvoljeno, niti će biti dozvoljeno, niti je u jednom demokratskom sistemu da postoje stranačka vojska. Postoji samo državna vojska s jednim vrhovnim zapovjednikom. Bez obzira koja stranka bila na vlasti. Ja bih htio vrlo rado čuti generala Lucića koji se uključio. Kada svaki put kada čujem ovako pitanje, imam osjećaj kao da se polazi od toga da tek u ovom trenutku je vojska politizirana. Politizirana u smislu da svaki pojedinac koji je vojnik ima svoje političko mišljenje. To uopće nije točno. Od prvog dana kada se krenulo u borbu za Hrvatsku, svi ljudi koji su sudjelovali u ratu imali su svoja politička mišljenja. Ona nisu bila u cijelosti jednaka. Postala su različita politička razmišljanja. Međutim, jedno je istina da ih je ista ideja povukla. Povukla ih je ideja za slobodnom Hrvatskom, povukla ih je organizacija koja je izišla kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu, a unutar nje su sve snage kroz Hrvatsku vojsku različitih političkih opcija ušle u borbu za Hrvatsku. I to osobno znam, pošto sam bio zapovjednik i bataljuna i brigade, da nije bila jednostranačka nikada, ali se zna tko ju je pokrenuo i tko ju je organizirao. Osim toga, ja bih tu pridodao da zapravo kad je u pitanju obrana zemlje, tada nema stranačke vojske, niti može biti stranačka vojska, jer se tada narod brani kompletno kroz svoju vojsku. Ali je činjenica da narod je dao povjerenje određenoj stranci, pa kad je ona dobila na izborima, da će ona, ne da ona, da je to njena vojska, nego ona je odgovorna za upotrebu te vojske, ona je odgovorna za kompletnu državu, pa tako i za vojsku. Prema tome, ne može se govoriti o nikakvim stranačkim vojskama, niti ova prijeti opasnost u budućnosti o kojem se vi s pravom pitate, da ne bi jednog dana vojska postala presudni politički faktor. To, mislim, u Hrvatskoj ne dolazi u obzir. Politički faktor. Da li prijeti jedna druga opasnost? Naime, postoji li opasnost od ponovnog stvaranja vojničke kaste? Hoće li mirnodopska Hrvatska vojska imati svoje posebno vojno, zdravstvo, školovanje, stanovanje? Kako izbjeći da vojska ponovo, sjećamo se kakva je bila jedna prijašnja vojska, ponovo postane država u državi? Te probleme smo, mislim, već riješili. Mi smo sve vojne bolnice, bivše vojne bolnice, predali ministarstvu zdravstva, generali ili vojnici ili službenici ministarstva obrane imat će isti tretman koji su drugi građani Hrvatske. I ne vidim nikakvog razloga da imaju specijalan tretman. Ima nešto što je specifično vojnim bolestima, tu ćemo pomoći da se stručnjaci angažiraju na tome, ali bit će tretman koji su drugi građani. Te korake smo već poduzeli. Hvala vam lijepo. Pa i organizacijski, pogledajte, ministarstvo obrane ustrojeno je tako da je sada zapravo vojska, odnosno glavni stožer, dio ministarstva obrane. Samim time se je već i organizacijski dalo do znanja da ne može vojska postati kasta, kako ste vi rekli, sama po sebi, niti ona može djelovati izvan sustava društva. Prema tome, bez kontrole parlamenta i bez kontrole vlade nemoguće da postoje ona samostalni subjekt kao što se vi plašite, jer smo imali loše iskustvo. Ta vojska je se zaista otkinula i postala je zapravo samostalni politički subjekt i počela je ovo što je napravila u Hrvatskoj, a sad radi u Herceg-Bosni. Vojska kao takva nikad više neće biti država u državi iz jednog jedinog razloga što u bivšoj vojsci koja je boravila na teritoriju Republike Hrvatske nije bilo nikada više od 10 do 15% Hrvata. Pitanje je da li je bilo i toliko. Danas, kada je ta vojska u cijelosti Hrvatska, kada je praktično iz veoma mnogo obitelji ima pripadnika te vojske, možemo reći da se ta vojska osjeća kao naša narodna vojska. Narodna, kada kažem narodna, mislim u najširim slojima da je izrasla iz hrvatskog naroda. I mi znamo, treba znati, rekli smo kako je počeo ovaj rat i u stvarnosti ovaj rat je iznio hrvatski narod koji je samo obukao uniformu. Ovdje je bio sukob hrvatskog naroda protiv organizirane vojske koja se stvarala 70 godina i pokazalo se da je hrvatski narod u ovom momentu bio snažniji od te organizirane vojske. Znači, nećemo dozvoliti kastu, ali ćemo učiniti sve da hrvatski vojnik ima sve preduvjete i da je ponosan da može biti hrvatski vojnik i sebi i domovini. Ja bih htio još isto uz ministra i sad dodati sljedeće, da treba shvatiti da su vojske nužnost. Pokazalo se da su svagdje u svijetu vojska je nužnost, vojska je temelj stabilnosti države. I to ne treba doživljavati nikako loše.
osnova je da bude normalno kontrolirana, da bude pod kontrolom državne politike. I ja mislim da u ovakvom obliku kakva je sada, da ona sigurno neće ugrožavati nas, to jest Hrvatsku državu. I demokraciju. Međutim, da služi državi, a ne sistem. Točno je. Međutim, sigurno se ne može sada poći od toga da tu vojsku odjednom treba tako osiromašiti da ona uopće više ne bude u funkciji. Mi moramo imati modernu vojsku, ali sigurno to neće biti sirotinjska vojska, da tako kažemo. Dobro, predsjednik Tuđman u više navrata poziva upravo na razboritost i racionalnost pri izgradnji vojske kako se ne bi nepotrebno opterećivalo gospodarstvo. Koliko je takvo ponašanje spojivo s potrebom da vojska nabavi suvremena borbena sredstva kako bi osigurala barem tehničku ravnopravnost, ako ne i nadmoć nad potencijalnim agresorom? Čujte, ovo vrijeme kad smo stvarali iz ničega, niko nije mogao napraviti procjene koliko će to koštati i kako će to završiti, koliko ćemo trebati vojnika. Tako da je teško govoriti o jednoj suzdržljivosti i tome. Mi ćemo, rekao sam, imati relativno malu vojsku, ali specijalno obučenu i specijalno opremljenu. Ja mislim da ćemo na kvantiteti ili na kvaliteti nadoknaditi ono što bi nas inače koštalo u naoružanju. Mi ni ne sanjamo o nekom naoružanju koje bi supersonični avion. No, koje bi ugrožavalo bilo koga, ali ćemo činiti sve da stvorimo sve preduvjete da onoliko hrvatske vojske koliko budemo imali je opremljena tako da može zaštititi Republiku Hrvatsku. Možemo reći sljedeće, bivša vojska na koju se često vraćamo je stvarno bila država u državi jer je stvarala paralelne sisteme koji su bili već prisutni u civilnom društvu. Osnova nove moderne hrvatske vojske je u tome da ni slučajno ne stvaramo paralelizme, da ne stvaramo u vojsci institucije koje postoje u civilnom društvu i koje su čak izuzetno razvijene i kvalitetne. Reću samo jednostavan primjer. Organizacija buduće hrvatske vojske će se morati izuzetno povezati sa obrazovnim sistemom i ni slučajno neće morati, da pojednostavljeno kažem, stvarati kuhare u vojsci, stvarati vozače u vojsci i stvarati veziste u vojsci kada znamo da imamo ugostiteljsku školu, kada znamo da imamo saobraćajnu školu. Praktično koristeći obrazovni sistem koji kroz 4 godine od mladog čovjeka ipak obrazuje za neka zvanja, mi možemo već uz jako male troškove možemo dobiti specijaliste za sva ona vojna znanja. Pokazalo se u ovom ratu sada da su mnogi visokoškolovani kadrovi, mnogi znanstvenici izuzetno mnogo doprinijeli, praktično razvili su neka bojeva sredstva brže nego što su ih razvijali i vojni stručnjaci u bivšoj vojsci. Znači, osnovni je motiv i treba se okrenuti onim institucijama koje imamo već razvijene u društvu i na taj način ćemo napraviti značajne uštede. Možemo li se još zadržati sada na pitanju demobilizacije? Naime, kako spriječiti vijetnamski sindrom? Kako što bezbolnije uključiti u svakodnevni život ljude koji su mjesecima živjeli na ratištu u nenormalnim uvjetima? Postoji li program socijalne reintegracije hrvatskih boraca nakon povratka s fronte ili iz bolnice sa liječenja? Ako smijem na tu temu, da. Vi ste potekli jedno od pitanja koje je vezano uz svaki rat, pa tako i ovaj naš. To jest, kad prestaju ove operacije, ljudi se vraćaju s fronta i nose sa sobom sve ove posljedice koje taj rat ostavlja. Jedno od tih je naravno oni koji su poginuli, a drugi oni koji su isto tako puno izgubili, a to su ranjenici koji kasnije najčešće postaju invalidi. I ovaj treća kategorija o kojoj govorite, to su ovi koji se demobiliziraju. Mi smo već u ožujku počeli sa jednim međuministarskim sastancima i dogovorima gdje smo na kraju izradili jedan cjelokupni koncept socijalne reintegracije invalida Domovinskog rata i demobiliziranih. Tako da je u to uključeno 10 ministarstava i gospodarska komora. Osim toga, mi smo sa Institutom za primjena društvena istraživanja Ministarstva obrane sklopilo ugovor o jednom znanstvenom projektu oko praćenja problema vezanih uz socijalnu reintegraciju hrvatskih vojnika, gdje se očekuje niz problema o kojima vi govorite i nominirate ih po uzoru na američku ili literaturu kao vijetnamski sindrom. Mi to očekujemo i mi to pripravno dočekujemo i već je zapravo napravljen sustav, napravljen je model
i ove dane imamo intenzivne susrete sa Ministarstvom rada i socijalne skrbi, posebice sa njihovim sektorom za žrtve rata, koji se tako zove, i s kojima već sad tu djelo provodimo taj model koji već, posebice što se tiče invalida, već ima rezultata, a što se tiče demobiliziranih vojnika, jer ono što je najbitnije, a to je njih ponovo vratiti ili resocijalizirati, vratiti na, od, tamo od kud su nasilno otrgnuti, odvedeni. Bili su na bojištima, mnogi od njih su doživjeli teške traume, ili posebice psihičke traume koje su doživjeli. Ja ne znam jeste li čuli, ali dosta često se rabi pojam prolupao, jeli, šta, kao jedna od čestih posljedica zapravo koja za sebe krije sve ono što, sve one poteškoće koje su bile u tome ratu, koje su se odrazile, čovjeka koji je dugo bio izvan obitelji, čovjeka koji je dugo bio odvojen od svojih najdražih, najmilijih, čovjek koji je stalno bio u jednoj životnoj opasnosti, sad kad ga ponovo vraćate natrag, jer to su veliki problemi. Osim toga, pri ovoj demobilizaciji vodilo se računa da najprije demobiliziramo one skupine koje će imati vojnika, koje će imati najmanje problema i poteškoća oko socijalne reintegracije. Tako da smo i na taj način u ovom prvom valu demobilizacije, kad već to pitate, izbjegli onaj najteži problem koji nam se može dogoditi, jer to su obično oni ljudi koji već imaju organizirano svoju sociosredinu. Tako da mislim da u ovom prvom valu demobilizacije nećemo imati nekih velikih poteškoća. Ali ponavljam, bitno je da smo već stvorili model i da taj model već živi i funkcionira, da su se, da je kompletno, dakle, hrvatska vlada sa 10 svojih ministarstava odgovorila na taj problem. Mislim da je vrijeme da u razgovor uključimo i pukovnika Antu Vučića, kojeg nismo dosta čuli. Možda nam možete pojasniti kako funkcionira vaš odjel, odjel za skrb Hrvatske vojske, i kroz model tog odjela vjerojatno ćemo i vidjeti kako se Hrvatska vojska brine za invalide, za ranjenike, za obitelji poginulih boraca. Kao što su moji sugovornici rekli, kako je tekao proces stvaranja Hrvatske vojske i kako nitko nije očekivao da u takvom kratkom roku i kratkom vremenu se organizira tako jedna obrana od neprijatelja, od velikosrpske vojske, jugoslavenske armije, tako isto vremeno se i stvarala skrb o ranjenima, odnosno o obiteljima poginulih. U okviru Ministarstva obrane i personalne uprave Ministarstva obrane Republike Hrvatske funkcionira odjel za skrb Hrvatske vojske koji koordinira i kontrolira rad odsjeka za skrb Hrvatske vojske po operativnim zonama i sektorima, a to su Osijek, Bjelovar, Zagreb, Rijeka, Split, Dubrovnik i Vukovar. I u svrhu racionalnog obavljanja poslova i zadataka u ostvarivanju funkcije ovog odjela i što kvalitetnije korištenja stručnog znanja djelatnika glede skrbi ranjenih i hrvatskih vojnika i obitelji poginulih, odjel je organiziran u 4 odsjeka, i to odsjek za ranjene hrvatske vojnike, odsjek za skrb obitelji poginulih, odsjek financijske operative koji se bavi isplatama i ostvarivanjem prava obitelji poginulih i invalida domovinskog rata, i odsjek za poginule hrvatske vojnike, kao četvrti. Vjerujem da bi sad u ovom trenutku bilo dobro podsjetiti ili upoznati one koji ne znaju koja su to u stvari prava ranjenih hrvatskih vojnika, invalida domovinskog rata i obitelji poginulih boraca, dakako. Ovaj surovi agresorski rat koji nas je zatekao svojom brutalnošću sa golemim žrtvama, velikim brojem ranjenika, a posebno sa golemim materijalnim štetama i razaranjima, zatekao nas je sa postojećom pravnom regulativom koja je bila mirnodopska. Preuzeta je iz takozvanih saveznih propisa, komunistička, socijalistička, iz bivše Republike Hrvatske. U takvim okolnostima trebalo je postupati zakonito i ustavno, jer se radilo o pravima pripadnika Hrvatske vojske, ranjenika, poginulih obitelji. I to je trebalo rješavati svaki pojedinačni slučaj sada, odmah, a ne sutra. Strogi zakonski formalizam
i subjektivizam bili su smetnja realizacije ovih prava. Ponekad je zavisilo osobno od zapovjednika, odnosno od službene osobe, kako će odlučiti o nekom pravu. Sada smo upravo u fazi jednog sustavnog rješenja svih prava koja pripadaju invalidima Domovinskog rata te obiteljima poginulih borcima Hrvatske vojske. Ističem, ne to ne kao neka privilegija i ne u smislu da oni sebi izbore neki povlašteni položaj, nego upravo zbog toga kao jedno dužno poštovanje prema njima što su oni u ovom ratu za Hrvatsku dali. Potrebna je koordinacija svih ministarstava vlade, posebno ministarstva obrane i drugih tijela države. Tek u posljednje vrijeme ministarstvo obrane je naišlo na sinkronizaciju rada sa ministarstvom rada i socijalne skrbi i to u posljednje vrijeme se osjeća znatan napredak, znatan pomak u ostvarivanju prava. Da bi mogli uopće pristupiti ovim sustavnim rješenjima i problemima invalida Domovinskog rata i obitelji poginulih, personalna uprava, Ministarstvo obrane, preko odjela za skrb, neposredno smo kontaktirali sa ranjenicima u lječilištima, bolnicama koje se nalaze na rehabilitaciji, u toplicama i tim povodom smo utjecali na donošenje te zakonske regulative. Ujedno želim istaći da je značajan doprinos tome doprinio i Savez udruženja HVIDRA, na čijem čelu se nalazi gospodin Željko Klemenčić, koji djeluje preko svojih podružnica na području čitave Hrvatske. Znači, to su oni isti naši invalidi koji se nalaze u toplicama, koji se nalaze na lječilištima, ali su organizirani preko tih udruženja HVIDRA. Hrvatski vojni invalid Domovinskog rata. Možda kasnije možemo još reći o niz prava, eto da puno vremena ne oduzmem, pa možemo kasnije, da, može biti pitanje o tome. Dobro, kako god. Da li ste nešto htjeli dodati? Da, sam na neki način isto vremenski se vratiti godinu dana unazad i reći sljedeće. Prije godinu dana, negdje točno u 8. mjesecu, organizirana je prva mobilna kirurška ekipa koja se na neki način stavila tada na raspolaganje Hrvatskoj vojsci. Tako da možemo reći da smo tek se u to vrijeme počeli medicinski pripremati za rat. Do osmog mjeseca prošle godine mi smo imali vrlo mali broj smrtnih slučajeva i možda desetke ranjenika. Da bi početkom rata, polovinom osmog mjeseca, odjednom te brojke prešle ne na desetine i stotine, nego na tisuće. To je bila takva ekspanzija mrtvih i ranjenih da stvarno niti redovni sistem nije mogao odmah profunkcionirati. Mi smo u vrlo kratkom vremenu zatrpali sve zdravstvene institucije, sve bolnice su bile pune ranjenika. I samo društvo je u prvom momentu odreagiralo normalno kako je moralo. Prvo se pobrinulo da te ljude sačuva, da prođu prvu fazu liječenja, da prođu bolnički tretman. Nakon bolničkog tretmana proradile su institucije, druge institucije gdje smo ih uvrstili u rehabilitaciju. Na svu sreću imali smo dovoljno tih centara za rehabilitaciju, znači toplica i drugih centara, gdje su ti ranjenici nakon toga ušli u sistem liječenja, to je isto se prošlo u redu. Međutim, kako je rat tekao, nije se moglo normalno sve pravovremeno obavljati. To treba shvatiti da stvarno se u ratu koji je stvarno teretio cijelu državu nije sve moglo unaprijed stvarati. Mi smo sve radili u hodu. Praktično, određeni problemi su nam se pojavili kada su ljudi počeli izlaziti iz centara za rehabilitaciju. Međutim, mogu reći, sa završetkom rata mi pristupamo kvalitetno izgradnji Ministarstva obrane, za koje opet treba reći da je jedno od najmlađih ministarstava u Hrvatskoj državi, jer ono nije imalo svojih prethodnika u bivšoj državi. I stvarno, unazad otprilike 2-3 mjeseca, kvalitetno počinjemo razrađivati programe zaštite, rehabilitacije, profesionalnog osposobljavanja i uključivanja u život svih žrtava rata, u ovom slučaju za početak prvenstveno vojnih, jer smo prema njima smo više okrenuti. Možemo reći sljedeće.
da smo pristupili kvalitetnom prikupljanju informacija koje smo do tada imali rasuti po cijeloj Hrvatskoj, po svim bolnicama i ostalim institucijama. Decentralizirali smo praktično sve podatke. Prišli smo izradi programa da svakog čovjeka stvarno promatramo kao biće koje mora proživjeti svoj život na jedan kvalitetni način i ne ide se na trenutačno rješavanje problema, nego želimo svakog pojedinca, svakog ranjenika, svaku obitelj koja je ostala bez hranioca ili svako dijete koje je ostalo bez oca pratiti u naredno razdoblje od 20 do 40 godina. Mi smatramo da će te naše ranjenike, s obzirom da ranjenici su populacija stara 20 do 40 godina, ljudi koji ne žele otići u mirovinu, nego se žele aktivno uključiti u društvo, mi smo pronašli određene načine da se unutar Hrvatske vojske otvori prostor za njihovo zapošljavanje, unutar privrede, Hrvatske privrede će se otvoriti prostor isto za radna mjesta za njih. Nećemo im davati poslove koji se mogu smatrati perifernim, nego ćemo ići prema njihovim interesima, pošto su to ljudi ipak različitih obrazovanja i različitih interesa. Rade se ankete i nude im se poslovi stvarno prema interesima. Polazimo od toga da ljudi koji imaju određene probleme, koji su ostali invalidi, koji su ostali bez ruke ili bez noge, mogu raditi na stvarno kvalitetnim poslovima. Pronašli smo određene donacije, idemo sa tim da obrazujemo ljude da rade na računarima, na kompjuterima, da ih uključimo stvarno na jedan kvalitetan način. I tu nam, ponovo se moramo vratiti na to, izuzetno pomaže i na neki način usmjerava nas organizacija hrvatskih ranjenika HVIDRA. Zajedničkim djelovanjem ja sam siguran da ćemo mi većinu tih problema riješiti, da pa ću mislim da smo sada na neki način već možda pri kraju tih rješenja. Ima još jedan problem koji i ranjenici i sve žrtve Domovinskog rata još uvijek doživljavaju. Oni su spomenuli koordinaciju 10 ministarstava. Treba pripomenuti da sva druga ministarstva bi trebali ponuditi svoju tehničku i druge pomoći Ministarstvu obrane. Ali po uzoru na kako se riješile druge europske zemlje, mi idemo na ovu prvu sjednicu nove vlade s prijedlogom da Ministarstvo obrane se brine za sve žrtve Domovinskog rata, tako da neće morati obilaziti 5 ministarstava da bi ostvario svoja prava. Da mi ne bismo nagađali koje su interesi našeg gledateljstva, ipak smo zbog njih večeras i mi ovdje, da krenemo na konkretna pitanja koja su počela pristizati. Prvi set, tako sam dobio ovdje, složeno je za generala Praljka. Prognanica iz Vukovara pita, hoće li zarobljenici iz Sremske Mitrovice stvarno biti pušteni 14. ovog mjeseca? Dakle, jedno pitanje koje nismo dotakli do sada. Gospođo, ja se nadam kao i gospođa, to šta više od toga reći. Sve smo pripremili da ih prihvatimo, a ovo zna gospođa koliko se oko toga radila i znaju Vukovarci, a čujte, s drugom stranom se baš... Sporazum jest potpisan, ali potpisan je prvi, puno toga do sada. Da, ne mogu, ja na to pitanje ne mogu odgovarati, to se nadam se kao i ono. Stojan Puača iz Osijeka, kada će se vratiti privatni i društveni automobili koje je uzela Garda? Na tome se već radi, to mogu... Da. Na tome se već radi i automobili se svakog dana sve smanjuju. Skupa s mobilizacijom vraćaju se automobili, ali ovdje, molim, da skupa s demobilizacijom vraćaju se automobili. Ali, napomenimo jednu stvar koju čini mi se iz vida gube oni koji bi se trebali baviti objašnjenjem činjenica o tome što znači država u ratu. Metak 0,30 feninga, mina za ručni bačat 170 maraka. Troblonska mina trenutna 40 maraka, raketa za RPG OSA 650 maraka, Zolja 1100 maraka, bomba ručna 110 maraka, puškomitraljez 1800 maraka, ručni bacač 2300 maraka, protumitraljez od 12,7 mm 2800 maraka, ručni raketni bacač 3500 maraka. Rat je skup. Top 130 milijon maraka. Milijon maraka. Tako da je. Pazite, milijon i pol dolara po danu košta voda u ratu Amerike protiv Kuvajta, odnosno Ujedinjenih. Milijon i pol dolara po danu voda. 260 tisuća po danu štiftovi za usnice da ne ispucaju. Po danu.
Ljudi ne znaju koliko to košta kad top od 130 mm ispali 300 granata. To je 300 tisuća maraka. O nabavi, načinu i tako dalje nećemo govoriti. Hrvatska je, pa i ti ljudi koji su ostali bez automobila, morala podnijeti taj teret. Rat je beskrajno skup, vrlo skup. I ista stvar je, neobično je da recimo ni vi u vašim emisijama, ni drugi ne objašnjavaju kako su izgledale zemlje, velike zemlje, poput Engleske, poslije Drugog svjetskog rata. O Njemačkoj nećemo govoriti. Ljudi se ne sjećaju ni filmova kako izgledala Njemačka poslije Drugog svjetskog rata. Zaboravljaju kako nije bilo čaja u Engleskoj poslije Drugog svjetskog rata. Ljudi zaboravljaju što znači. Čini im se da je rat nešto tako, pa je prošlo, pa sad kako mi ne živimo sjajno. Neka se počnu pitati količina informacija koja mora biti predočena, da svak o njima razmišlja na svoj način, ali informacija je jedna, istina je u tom pogledu jedna, precizne brojke su jedno. Ljudi moraju znati koliko košta pucnjava jedne jedine noći u jednoj jedinoj bici. Ljudi moraju znati koliko to košta i što to znači na financijski udar zemlje. Koliko to znači 170 tisuća vojnika samo fizički da se hrani. Koliko to znači 600 tisuća izbjeglica koje se hrane. I tek onda kad to znaju i kad im se svakodnevno, precizno, bez ikakvih stranačkih ili bez čega, bilo čega objasni, a to su uporedni podaci o kojima ja stalno govorim i koje je ovdje, ali doslovce manje više nitko ne iznosi, onda se mora tražiti odgovor da li mi živimo dobro, koji su propusti napravljeni i zašto se usprkos i unatoč svemu tome skupa nije raspao financijski sustav Hrvatske. Neka samo pogledaju kako su izgledale Francuska poslije Drugog svjetskog rata, Njemačka poslije Drugog svjetskog rata, Velika Britanija poslije Drugog svjetskog rata. Pa pogledajte malo te redove, pogledajte malo tu inflaciju, pogledajte malo tu vrstu nezaposlenosti, tu borbu da se preživi i tako dalje. Ovdje se u svemu tome skupa jednom neozbiljnošću pokušava isključivo samo kritizirati bez ikakve poredbe. I u sadašnjem trenutku Hrvatska se treba porediti sa Čehoslovačkom, sa Poljskom, pa da vidimo gdje smo. Eto, gospodin Puvača, pitajući za svoj automobil, vjerojatno nije ni slučaj da će dobiti tako opširan odgovor i sa toliko puno podataka. I gospodin Puvaču će se vratiti njegov automobil, ali onaj koji je uzeo taj automobil da brani gospodina Puvaču i sad gine, neka se malo još strpi. Vukovarski veteran, i za vas gospodine Praljak, pitanje, kada će se konačno natjerati gospodina Kapulara da pošalje prijedloge za činove vukovarskih veterana? Na takva pitanja se u ovakvoj emisiji ne odgovara. Gospoda iz Vukovara znaju da kod mene mogu doći u svakom trenutku i da to možemo riješiti tamo gdje je to potrebno, ali nije odgovor za ovu emisiju. Božo iz Rijeke pita zašto se od 6. mjeseca prekinulo osiguranje boraca. Mogu ja na to odgovoriti? Mislim da se uopće nije prekinulo osiguranje boraca, da pače, mislim da se konačno uvelo reda u to osiguranje. Mi smo imali raniji ugovor još prošle godine potpisan 11. mjesecu sa Croatijom osiguranje, međutim dolazilo je do niza problema oko isplate, bilo je neredovitih procjena, kasnilo se u isplatama i tada je Ministarstvo obrane odlučilo da će ono samo preuzeti na sebe osiguraninu i ta je osiguranina u ovom trenutku zaštićena jer smo je izrazili u njemačkim markama, a dobit će na dan isplate dinarsku protuvrijednost. Pa prema tome, onog trenutka kad se isplati, ona neće biti manja, bez obzira kad se isplatilo. Će li to biti sad u 8., 9. ili 10. mjesecu? To je mislim, jedno. A drugo, baš mogu vam reći kolika je visina, tako da oni znaju. No, i vezali smo tu isplatu osiguranine uz stupanj tjelesnog oštećenja koji oni dobivaju ocjenu od liječničke komisije koja onda utvrđuje stupanj tjelesnog oštećenja koji se kreće od 20% do 100%. Pa za one koji imaju 100% stupanj tjelesnog oštećenja, na dan isplate, kad počnemo sa isplatama tih osiguranina, bit će dinarska protuvrijednost od 3400 njemačkih maraka, srednji tečaj po bankovnom tadašnjem tečaju. Ja. I mislim da je samo stvar još trenutka kad ćemo početi sa isplatama osiguranina, jer u ovom trenutku upravo isplaćujemo jednokratne novčane pomoći i čim to privedemo kraju, mi ćemo početi sa isplatama osiguranina. Onima koji su već dobili od Croatije novce će se sve revalorizirati u odnosu na stupanj tjelesnog oštećenja.
Prema tome, ako su dobili slučajno više nego li što bi im pripadalo po tom kriteriju stupnja tjelesnog oštećenja, mi nećemo tražiti povrat novca. A ako su dobili manje, Ministarstvo obrane će isplatiti razliku. Pa prema tome, ni u kom slučaju taj naš vojnik, ranjenik, odnosno sad invalid, neće biti zakinut. Dozvolite samo jedan trenutak. Ovako, s obzirom na zadnja dva mjeseca obnašam dužnost načelnika personalne uprave i pomoćnika ministra, moram skrenuti pažnju da je tema ranjenika izuzetno često se pojavljivala u mas medijima, ali na jedan način koji je u jednom pogrešnom svjetlu. Možemo redoslijedom, da bismo ipak prikazali koliko je se Hrvatska država brinula o tim ljudima koji su na svojim leđima najviše iznijeli ovaj rat. Ovako, Ministarstvo obrane je donijelo uredbu da svaki ranjenik Hrvatske vojske ostvaruje sva prava za vrijeme svoga liječenja kao da se nalazi u matičnoj jedinici. Niti jedan ranjenik nije ostao na nekoliko dinara kao što se pojavljivalo u medijima, nego je u toku nakon svoga ranjavanja i dalje primao svoj puni osobni dohodak kao da se nalazi u svojoj borbenoj jedinici. Znači, dobivao je svoju plaću. To je prvo pravo koje mu nitko nije oduzeo i koje su svi ranjenici realizirali. Ostala prava. Odmah su osigurana su sljedeća prava. Osigurnina koja se isplaćuje prema već dogovorenom načinu. Jednokratna novčana naknada. Doneta je odluka Vlade da se svi ranjenici steknu određenu količinu dionica do maksimalnog iznosa od 20.000 i prema minimalnom iznosu od 5.000. Krenulo se, donešeno je nekoliko uredbi koje će vrlo brzo stupiti na snagu. 20.000 maraka. 20.000 maraka, krivo sam rekao. Ide se sa tim da se osigura besplatan javni prevoz. Od ukupnog broja djece koji su ostali bez jednog roditelja, u ovom trenutku 2/3 djece je već osigurano različitim stipendijama i donacijama hrvatskog iseljeništva. Osigurani su iznosi za svaku obitelj iz koje je poginuo pojedan član obitelji. S tim da gledajte, sigurno prava se niti slučajno ne umanjuju, nego se svakodnevno ta prava proširuju. Međutim, treba znati jedno, da sigurno niti jedna država na svijetu ta prava nije isplatila jednokratno u jednom danu. Mi smatramo da ćemo ta prava uredno isplaćivati i da će svaki onaj koji je u borbi za Hrvatsku oštetio svoje zdravlje, dao dio svoga tijela, da će ta sva svoja prava ostvariti kroz jedno razumno vrijeme. I isto smo povrh svega ovoga izborili kod Vlade Republike Hrvatske da cijeli vojno-stambeni fond bivše JNA uđe pod nadležnost Ministarstva obrane sa svrhom da se ti stanovi dodijele baš ovima ranjenima i obiteljima poginulih. Isto, da nadopuni, to sam izostavio sada. Osnovni kriterij pri raspodjeli stambenog fonda je iz ukupnog fonda vojnih stanova na raspolaganje se prvenstveno stavljaju stanovi u udovicama poginulih hrvatskih vojnika prema broju djece. Znači, one osobe koje imaju udovice sa najvećim brojem djece prve dobivaju stanove. Znači, prvo idemo podmiriti onaj najugroženiji dio populacije, majke sa djecom. Nakon toga dolaze najteži ranjenici, pa prema težini ranjavanja dolaze ostali. Međutim, treba znati jedno. Ljudi smatraju da se stambeni fond može isto u roku tjedan dana kompletno staviti na raspolaganje i raspodijeliti. Postoje zakonske procedure i mi ih moramo poštivati. Koliko god to bilo teško i mi to pokušavamo maksimalno ubrzati, međutim, postoji neko vrijeme koje je potrebno da bi se to realiziralo na jedan zakoniti način, jer bi drugačije metode izazvale opet negodovanje i svakakve normalno. Upravo sljedeće pitanje za vas, generale Luciću, je postavljeno o stanovima, pa vam možda može pomoći da detaljnije odgovorite. Gospodin Ivan Panđa, dopredsjednik Saveza hrvatskih vojnih invalida Domovinskog rata, za vas. Zbog čega se u cijeloj hrvatskoj javnosti ne da na uvid ukupan broj vojnih stanova kojima sada raspolaže Ministarstvo obrane i koliko je stanova do sada podijeljeno udovicama hrvatskih vojnika i invalidnim pripadnicima Hrvatske vojske? Gledajte, ja mislim da to nije tajna, niti ne mora biti tajna. Radi se o sljedećem. Jugoslavenska vojska, videći da gubi rat u Hrvatskoj, pokušala je unijeti nered u sve sisteme kojima je ona vladala. Pa tako i u stambeni fond, koji je jedan od najvećih, sigurno najvećih vrijednosti sa kojima raspolaže Ministarstvo obrane. Znamo da je taj stambeni fond izuzetno velik. Mi smo osnovali komisije i praktično pokušava se ući u trag svim stanovima koji su vlasništvo Ministarstva obrane. Ali sveukupan fond nije uopće tajna, mi imamo te podatke.
fond nije tajna. Samo što se pomoći. Zna se, evo. Tim da moram reći, gledajte, jedan veliki broj, možemo reći do 10,000 stanova će biti na raspolaganju, ali u određenom vremenskom intervalu, jer oni svi moraju proći zakonsku proceduru. To su stanovi rasuti po cijelom prostoru Hrvatske i sigurno da će se dodjeljivati prema kriterijima. Ići u pojedinačne brojke, gledajte, kada da bismo iznosili točne brojeve, onda smo morali se pripremiti za ovu emisiju najmanje 10 dana, jer bi morali prikupiti informacije na prostoru cijele Hrvatske, jer postoje odjeli skrbi koji su smješteni po operativnim zonama i oni obavljaju dio poslova Ministarstva obrane prema uputama koje se normalno dolazi s ministarstva. Dobro, ja sam taj posao radio dok nije došao gospodin Lucić, gledajte. Računa se da ćemo između 8 i 10 tisuća stanova zakonski, legalno moći dobiti na upravljanje. Međutim, trebalo je poslati komisije u sve gradove, to da ljudi znaju da to nije tako jednostavan posao. Da popišu te stanove. Dalje, u jedan dio tih stanova bile su izdane one jednogodišnje uporabne dozvole, jeli, da to je stanarsko pravo na jednu godinu kod prvih izbjeglica koje su se pojavile, jer na kraju krajeva malo je ljudi pretpostavljalo do koje će mjere rat eskalirati, koliko će ljudi. To se u ratu ne može proračunati. Jedan dio ljudi je, vraćajući se s ratišta, recimo kod policije, uselio u stanove. To se sve sad treba zakonski regulirati. Dalje, postojao je prije, ako znate, zakon o pravu prvenstva korištenja. Ako je netko ušao u taj stan, čak i nasilno, vi kad ga iz tog stana trebate istjerati, onda se on pozivao na pravo prvenstva korištenja, pa sud, pa pravo ravnošte i tako dalje. Ljudi mogu reći, zašto taj glupi zakon? Zakon jest glup, ali i dok je glup, legalna ga država i legalno ministarstvo treba poštivati. I pritom nastojati ga promijeniti. E, ta promjena zakona traje, dok se to donese na sabor, pa vlada i tako dalje. Drugim riječima, taj postupak teče i mi ćemo ga svakog dana ubrzavati. Međutim, da bi održali legalitet, da bi svi stanovi bili kako treba, da bi se držali onog preciznog uputstva, odnosno preciznog kriterija koga dobiva, nešto malo duže traje, ali se zakonski radi, da ne bude po sistemu ono što se utrčavalo, znate, nađete stan, provalite vrati i tako dalje. Mi sve te slučajeve moramo riješiti i riješit ćemo ih na način da svak bude u istoj poziciji, da bude po onim kriterijima dodijeljen. Dobro, toliko za sad ostanu. Jeste još htjeli nešto? Da, izvoli. Isto iz zakona o prodaji stanova. U Narodnim novinama broj 43/92 propisano je da supruga kojoj je poginuo suprug, odnosno teški invalid, prilikom otkupa stana imaju pravo na 30% popust. A isto tako, ukoliko je malodobnog djetetu su poginula oba roditelja u Domovinskom ratu, imaju pravo na popust od 100%. Još bih želio dodati u ovom kontekstu zakonom o radnim odnosima. Zagarantirano je invalidima Domovinskog rata 2% zaposlenja. Koliki je taj postotak? Možda će se pokazati da je to prenizak postotak, ali u svakom slučaju znači na 100 ljudi u jednom poduzeću, 2 invalida je dužno to poduzeće primiti u radni odnos. Zatim, radniku za vrijeme služenja vojnog roka ili sudjelovanja u mobiliziranim jedinicama ne može prestati radni odnos. Mi smo u praksi imali nekoliko takvih slučajeva, pa smo iz Ministarstva obrane intervenirali i uglavnom smo sanirali takav slučaj. Isto tako, Ministarstvo obrane je moralo intervenirati u nekim slučajevima dok je hrvatski vojnik mobiliziran sa zavoda i zapošljavanje, on je primao jednu naknadu. U Hrvatskoj vojsci primao je plaću i sada primao je tu naknadu i razliku plaće. I sad kad se vratio nakon što je demobiliziran u zavod za zapošljavanje, rekli su mu, ej, ti si istrošio svoje pravo. Međutim, oni su postupili pogrešno, nezakonito, mi smo iz ministarstva na to reagirali i upravo će se i sanira se i taj propust. Znači, pripadnik Hrvatske vojske koji se vraća sa fronta, bio na zavodu za zapošljavanje, on produžava za onoliko vremena koliko je trebao još to pravo ostvariti na zavodu za zapošljavanje. Gospodine Vučiću, jeste vi nešto o stanovima još htio? Ne, nisam htio o stanovima, nekako sam htio dopuniti, još bilo riječi o osiguranju i ranjenika, a ja bih dopunio sad ovdje priliku
iskoristim priliku da upoznamo javnost sa osiguranjem da nijedan hrvatski vojnik nije ostao neosiguran, niti je danas neosiguran. I htio sam reći da u slučaju pogibije hrvatskog vojnika isplaćuje se obiteljima poginulih 1700 maraka u dinarskoj protuvrijednosti. Zatim Ministarstvo obrane i Odjel za skrb isplaćuje jednokratnu novčanu pomoć obiteljima poginulih koja kreće se negdje od oko 299 tisuća danas. Zatim imamo troškove uređenja grobova, troškove pogreba i troškove ukopa. Troškove uređenja groba isplaćuje se prema priloženom računu, troškovi pogreba isplaćuju se do visine stvarnih troškova i troškovi ukopa isplaćuju se prema priloženom računu do visine od 25 tisuća hrvatskih dinara. Još bih napomenuo da svakodnevno isplaćujemo po procjeni tjelesnog oštećenja ranjenicima, invalidima, odnosno invalidima Domovinskog rata svakodnevno i isto tako obiteljima poginulih ovih 20 plaća, 12 plaća uvećanih za 20% od prosjeka i sve ove troškove o kojima sam sad rekao. Hvala vam na ovim podacima. Generalno, nastaviti još malo invalidima. Gledajte ovako, mi ne želimo poreći da postoje pojedinačni slučajevi u kojima je zakazala bilo koja institucija Hrvatske države. Međutim, gledajte, htio bih vidjeti tu državu koja je bezgrešna u odnosu na svoje građane, ne bezgrešna u tom smislu da namjerno greši, nego jednostavno mora se priznati da tko radi taj greši. Na masu od 200 tisuća vojnika, na masu od desetak tisuća ranjenika, na masu od 3000 poginulih, određen broj djece, udovica i sve ostalo. Normalno da se pojavljuju greške, međutim nitko nije rekao da se te greške neće ispraviti. Dapače, mi greške pokušavamo maksimalno brzo ispraviti. Moram reći da mi pokušavamo postaviti jedan sistem koji će u cijelosti rješavati probleme cijele te populacije koja je stradala. Međutim, istovremeno svakodnevno rješavamo i pojedinačne slučajeve. Ja mogu reći ne samo to da smještamo u stanove obitelji sa djecom, nego pokušavamo u našim objektima gdje god je moguće zapošljavati, pokušavamo osigurati ne samo radna mjesta za invalide, nego i za udovice poginulih hrvatskih vojnika. Moramo reći da osobito potičemo to da se matične jedinice, da preko brigada, brigadna zapovjedništva, sve strukture pokrećemo da se ti ljudi obilaze, da se prati status te djece, da se prati status tih invalida. Na neki način stvarno pokušavamo angažirati cijelo društvo. Međutim, htio bi utjecati na svijest svih građana Hrvatske. Lako je se kritički osvrtati i tražiti krivca za određene slučaje. Međutim, neka se svatko upita da li je u sklopu svoje općine, da li je svaki direktor u svojoj radnoj organizaciji, da li je svaki liječnik, da li je svaka medicinska sestra, da li je svatko u ovom ratu dao što je mogao dati i da li je pomogao invalidima rata koliko je mogao pomoći. Pa na neki način stvarno kritika je neophodna, da pače kritika požuruje sve institucije i pojedince da što brže rješavaju probleme. Međutim, kritika kada postane neumjerena i neopravdana, onda stvarno počne ljude i smetati. Ja bih stvarno rekao da u nekim stvarima i zaslužujemo kritiku, međutim, bilo je stvarno i neopravdanih kritika, da pače i zloupotreba. Dobro, pitanja pristižu stalno nova. Ja bih vas molio da u buduće odgovarate što sažeti, naravno koliko to možete. Za gospodina Lucića još jedno pitanje gledatelja iz Siska. Hoće li djeci vojnih invalida biti omogućeno da dobiju besplatne školske knjige ili određeni popust pri kupnji? Isto to je predloženo predložena je ta uredba, ja mislim da će biti prihvaćena. Prihvaćena. Dobro. Osim toga, upravo sam htio reći, već sam rekao sam da tu djecu poginulih hrvatskih vojnika planiramo pratiti kroz razdoblje od 20 godina dok ne postanu sposobni da samostalno se uključuju u život. Sljedeća grupa pitanja adresirana je za gospodu Lautara i Munivranu, naravno mogu se i drugi uključiti kao što ste se i do sada uključivali. Koliko se hrvatskog vojnika, pita gledatelj iz Zagreba, koji je mobiliziran, može držati u vojsci? Odgovorit ću ja. Zavisi da li je ovako, ja ću ranjenik. Odgovoriti. Misli se na hrvatskog vojnika. Dokako? Gledajte, mi smo, zna se koliko traje otprilike rat i ima ljudi koji su mobilizirani od prošle godine, od 8. mjeseca.
ali u odnosu na njih bih htio reći da ima onih koji su mobilizirani već 2 godine, pa i ja sam jedan od takvih koji se dobrovoljno mobilizirao. Nije zanemariv broj stvarno ljudi koji su krenuli još prije 2 godine ovo sve, pa nemaju slobodne vikende, nemaju, odvojili su se od obitelji i ostaloga. Međutim, moram reći ovo, da u sklopu samog ministarstva i glavnog stožera pokušavamo provesti politiku da ipak izmjenjujemo ljude u brigadama i na linijama frontova ili općenito tamo gdje su potrebni. Upravo tu se pojavljuje nedoumica i pojavljuju se priče kao u gradu. Prisutna je vijest, demobilizira se govorim 50.000 vojnika. I onda se proširi fama po gradu, ali istovremeno se vrši mobilizacija. Upravo je to. Demobiliziramo 55.000, ali 5.000 eventualno izmjenjujemo zbog toga da one ljude koji su proveli 6 ili 8 ili 10 mjeseci na linijama frontova pustimo kući, da se vrate u normalan život, da izbjegnemo vjetnamski sindrom i težinu rata želimo raspodijeliti na cijelu mušku populaciju koja je sposobna za rat. I mislim da je to i opravdano. Tako kada danas netko bude mobiliziran, neka ne bude začuđen. Zapašće će ga samo ona obaveza koju je već velik broj ljudi u Hrvatskoj podnio. Gospodin Žura iz Zadra, da li je sudbina hrvatskog vojnika takva da kad se vrati s fronte ostane bez posla? Malo nezgrapno možda formulirano, ali... Ukoliko on bio zaposlen, ja sam već i rekao, da. Njemu je posao zagarantiran i mora ga čekati. A ukoliko ima nesporazuma, može se ono obratiti ministarstvu neposredno i možemo taj pojedinačni slučaj riješiti. Jer nije pitanje precizno. Uz demobilizaciju su poslane i upute ovih 60.000 koje smo demobilizirali, da se može demobilizirati samo onaj koji ima osiguran posao, koji je student, ili ko pravi probleme discipline u Hrvatskoj vojsci. E sad o takvima i koliko ih je, nemamo evidenciju. Gospođa Jelena Bratovčak iz Zagreba. Suprug mi je godinu dana u Hrvatskoj vojsci i želi ostati. Kakvi su uvjeti da ostane u aktivnom sastavu s obzirom da ima 42 godine? Ukoliko želi ostati u Hrvatskoj vojsci, treba podnijeti takav zahtjev i zavisno od mjesta na kojem je raspoređen i od znanja sa kojima raspolaže, dobit će radno mjesto. Trojica vojnika iz Pazinske vojarne, da li je točna informacija da će se vojni rok skratiti iz 10 na 8 mjeseci? Ne znam zašto je to postavljeno Munivrem i Lautarom. Mi očito na nijedno od ovih pitanja nismo u stanju odgovoriti. Da. To je stvar koncepcije Hrvatske vojske. Mislim da se u ovom trenutku na takva pitanja ne može odgovoriti. Tome do duše više podsjeća na klasični onaj fenomen u vojsci, da nema vojske koja do sada nije razmišljala o skraćenju vojnog roka. To je sve što... Dozvolite još jednom da se vratimo na prethodno pitanje. Da. Po pitanju posla u Hrvatskoj vojsci, ja ću reći jednostavno, u Hrvatskoj vojsci ima vrlo mnogo posla za one koji su zainteresirani. Međutim, svi ti zainteresirani moraju shvatiti sljedeće, da će ta vojska tražiti i poprilično velike obaveze. Znači, u Hrvatsku vojsku se može javljati, morat će se obrazovati, morat će se u tome poslu pristupiti profesionalno i stvarno na način koji će to zahtijevati Hrvatska država. Na pripadnica Hrvatske vojske pita kada će se organizirati nastava za dočasnike i časnike. Pa nastava je zapravo već organizirana, ona će početi 1.9. redovna nastava, odnosno redovni tečajevi, tromjesečni, šestomjesečni, ovisno o stupnju prethodne školske spreme i ovisno o sklopnom mjestu, odnosno ustrojnom mjestu u vojsci na koje se on školuje, odnosno za koje ide. Prema tome 1.9. počinje. Mi smo već većinu časnika i dočasnika obavili su liječničke preglede. Ostala je samo jedna skupina iz ovih djelatnih brigada koje su sada angažirane na različitim bojištima i njih ćemo tijekom ovog mjeseca pregledati. Možda se za njih nešto odgodi trenutno školovanje, ali oni će onda imati prioritet u sljedećem turnusu koji opet počinje jednim dijelom 1. prosinca ove godine i drugim dijelom 1. ožujka 93. Ja ću se isto uključiti po tom pitanju. Da. Gledajte ovako. U stvaranju Hrvatske vojske je izuzetno značajno sudjelovao, na neki način je sudjelovao civilno stanovništvo. Mi sada imamo slučaj da mnoga zapovjedna mjesta u Hrvatskoj vojsci obnašaju ljudi koji nisu završili vojne škole. I to isto otvara mogućnost da pače potvrđuje to da nije uvjet vojna škola da bi neko bio na zapovjednom mjestu. Međutim, svi ti ljudi koji su na neki način ispekli zanat direktno sada na bojištima moraju proći do obrazovanja, da pače želimo im dati ona znanja koja do sada nisu imali.
Mi želimo tu vojsku ipak dotjerati na najviši mogući nivo što se tiče u profesionalnom smislu. Za sada su to tečajevi, to je školovanja od 6 mjeseci, međutim mi polagano usavršavamo obrazovni sistem koji će se svesti kroz određeno vrijeme na 4-godišnje školovanja, kasnije ćemo vidjeti mogućnost višeg školovanja. Ambiciozni gledalac iz Sesveta, Ivan mu je ime, pita gdje se mogu školovati za vojnog pilota. Što se tiče školstva i ovoga, da neke samo okvire stavimo ovako. Broj brojčano stanje Hrvatske vojske određivat će Vlada, predsjednik Republike u odnosu naravno kako će biti ratna opasnost, odnosno što će Hrvatskoj sve prijetiti. Ali kad se jednom odredi broj, Hrvatska se vojska dakle neće rastezati kao socijalna institucija. Toliko je. Važno je da je, ako je taj broj 20.000, da se najbolji od onih koji će se prijaviti, ako ih bude više od 20.000, prime unutra. A ne da se zbog toga što, dakle, nismo išli u rat da bi poslije toga ispostavljali partizanske račune, nego da to obavljamo profesionalno. Onaj, dakle, tko bude htio biti unutra, važno je da kriterij odabira 20.000 bude pravedan, dobar i kvalitetan. A ne da onda to rastežemo kao socijalnu instituciju. Neće biti vojnih škola, neće biti vojnih akademija, neće biti pomorskih vojnih akademija, bit će civilne škole sa doškolovavanjem za one dijelove Hrvatske vojske koji će biti potrebni. 3 mjeseca, 6 mjeseci, inozemstvo i tako dalje. To treba jasno reći. Što se tiče pilota, mi sasvim sigurno nećemo raditi pilotske akademije, akademije za pilot, jer je to preskupo, nego ćemo momke odabrati i nadajući se da ćemo sve više biti povezani sa nama susjednim zemljama prema zapadu, otiće tamo pa će učiti na onim avionima koje ćemo vjerojatno imati. I već smo u kontaktu su. Već smo vidimo, da. Imamo i avione. Za gospodina Šuška jedan niz pitanja. Zašto Hrvatska vojska pasivno promatra uništavanje Slavonskog Broda, Županje i drugih mjesta i sela u Posavini, te zašto ne pruži otpor? Ja mislim da je ovaj koji to pita loše informiran. A jedna Vukovačanka pita da li se nešto radi na tome da se izvuku iz zarobljeništva neki Vukovačani, hrvatski vojnici, govorili smo i o tome. Činimo sve što može. Majka iz Zagreba, da li hrvatski vojnik, ako odbije ići na front u BiH, na primjer Derventu, može biti kažnjen kao dezerter? Ne može. Dobio sam jednu grupu pitanja od naših gledalaca koja nije upućena posebno nekome od vas, nego se pitanje odnosi da se pojasni ovo za Bosnu i Hercegovinu. I predsjednik Republike i ja i nekoliko časnika Hrvatske vojske su dali javne izjave pod kojim uvjetima i kako hrvatski vojnik ide na teritoriju Bosne i Hercegovine. To su dobrovoljci koji su rođeni na tim teritorijima ili dobrovoljci koji žele ići braniti te teritorije. I kao takve mi ih pomažemo svemu što možemo. Ali nema te zapovjedi koja je izdata ikome da mora ići u Bosnu i Hercegovinu. Ali ima još jedna stvar. Nije Bosna i Hercegovina Tanzanija. I ne idemo mi u Bosnu i Hercegovinu, idemo tamo gdje su Hrvati. Oni ljudi koji idu, idu tamo gdje su Hrvati. Ne idu u Zanzibar, Tanganjiku i slično. Dakle, tu isto se stalno pojavljuje druga država, kao da tamo preko puta Bosanskog, Slavonskog Broda žive, ne znam, nekako Zulu pleme. Tamo žive Hrvati i oni koji se tuku tamo. A tuku se za Hrvate. To jasno treba biti. A drugima krajima da i ne govorim. Tisuće njih u prvim danima borbe, kada je Hrvatska bila napadnuta, su došli kao dobrovoljci s tih teritorija braniti Republiku Hrvatsku. Evo, možemo objasniti kako to da je se hrvatski narod u prostoru Bosne i Hercegovine ipak uspio organizirano obraniti od agresije. Uspio je se iz jednog razloga. Stvarno, prije godinu dana kada je se Hrvatska bila neposredno ugrožena, izuzetno mnogo dobrovoljaca je došlo sa prostora Bosne i Hercegovine, uključilo se u rat u Hrvatskoj, u ratu u Hrvatskoj se odškolovalo i na neki način oni su ti koji su organizirali otpor u prostoru Bosne i Hercegovine, oni su se vratili da obrane svoj životni prostor.
Dakle, došli smo do ove grupe pitanja koja, na koje može odgovoriti bilo ko od vas ili onaj za koji misli da je za to kompetentan. Marija iz Zagreba, što će biti, ponovo nešto o vojnim stanovima, s raspodjelom vojnih stanova kad još uvijek u njima žive članovi obitelji čiji su muževi u JNA i u Srbiji? Kad još u njima, nije točno da u njima ima neki koji žive, pa ste, malo prije smo odgovorili, to se problem rješava i ne treba pojedinačan slučaj, ne treba više oko toga, mislim, to smo... Radi se, ide. Ipak još jedno pitanje vezano uz ovu stambenu problematiku. Gledatelj iz Siska pita kakav će biti postupak rješavanja stambenih pitanja stanovi bivše JNA, dakle između Hrvatske vojske i MUP-a? Mi smo rekli da obitelji poginulih i hrvatski ranjenici imaju prednost. A tada nismo rekli kojima jedinicu su pripadali. Da li je to bio službenik MUP-a ili je to bio hrvatski vojnik, on je u borbi za Hrvatsku ranjen ili je izgubio dio obitelji. I bit će tretiran jednako. Možda smo odgovorili na ovo pitanje gledatelj iz Vrbovskog. Kako postupiti kada se hrvatski vojnik vrati iz vojske, a ostao je bez posla i ne može ga više dobiti? Ja bih volio saznati za takav slučaj. Mi ćemo reagirati za sigurno. Pojedinačno. Gledatelj iz Vrbovskog može se obratiti Ministarstvu obrane i pitati. Gledalac iz Zagreba. Zašto Hrvatska vojska ne prepusti neke vojarne izbjeglicama? Ne znam. Neke su i prepuštene, moram odgovoriti. Da. Neke su prepuštene izbjeglicama, a dio vojarni na moru se koriste kao centri za odmor i rehabilitaciju hrvatskih ranjenika. Da se razumijemo, ja sam rekao u početku da hrvatska vlada ima ingerenciju nad hrvatskom vojskom, a hrvatska vlada je ta koja se brine za izbjeglice. I ako hrvatska vlada zahtijeva od ministarstva obrane da prepusti jednu vojarnu za izbjeglice, znači to ministarstvo obrane učiniti. Tako da to nije sporno i hrvatska vojska tu nema šta reći da ili ne. Tu ste bili jasni. Mile Barešić iz Draga. Da li će osobe koje su u starijoj dobi imati nekakve povlastice po pitanju mirovina ako su bili mobilizirani, a nisu bili na fronti? Takvi slučaj još nisu riješeni, mi ćemo morati donijeti zakonske regulative koje će se o tome pobrinuti. Gospodin Novak iz Zagreba pita hoće li se vrijeme provedeno na fronti priznati kao radni staž? Pa upravo je sada ministar rekao, morat će vlada donijeti odluku, a još to nije donijeti, ili u obliku odluke ili u obliku zakona, da kako će se regulirati taj, to vrijeme provedeno na frontu, hoće li se... Oni koji su mobilizirani iz poduzeća, njima i tako traje radni staž. A oni koji su bili nezaposleni, ja vjerujem će vlada donijeti takvu odluku da im se to prizna radni staž. Gledateljica iz Zagreba, zašto neki odbijaju demobilizirati studente koji su izgubili već jednu godinu, kome se žaliti vjerojatno iz svog iskustva? To nije istina jer postoji, ja sam rekao, postoji uputa za demobilizaciju koja izričito kaže da sve studente i one koji imaju posao se mora pustiti na njihov zahtjev. To čini. Svi studenti koji nisu demobilizirani trebaju se žaliti upravo na odjel, to jest meni načelniku personalne uprave i bit će demobilizirani. Dobro, evo još jedno pitanje vezano uz stanove. Gospodin Vlado Šančić iz predsjedništva podružnica HVIDRA Samobor pita, premda u Samoboru i Bregani postoji 470 vojnih stanova, komisija za privremeno raspolaganje stambenim vojnim fondom smještena u Zvonimirovoj 5 nije riješila niti jedan slučaj s liste prioriteta koja je sastavljena od 20 invalida i ratnih udovica s područja općine Samobor od ukupno 50 udovica i 60 invalida. Odgovorit ću ponovo ja. Da, izvolite. Nije još riješeno, ali nije niko rekao da neće biti riješeno. Osim toga, moramo ipak jednu činjenicu pogledati u oči. Ova komisija koja je data nadležnost da razrješava problem stanova i ovog bivšeg fonda JNA, stambenog fonda JNA, zapravo je to jedan mali paradoks. Ona je komisija osnovana od Sabora i na čelu te komisije čovjek koji je do nedavno do ovih izbora bio saborski zastupnik i većina članova te komisije su bili saborski zastupnici. Pa prema tome, dok nije vlada donijela najnoviju odluku da ti stanovi zapravo prelaze u nadležnost Ministarstva obrane, mi iz Ministarstva obrane nismo ni imali velike ingerencije nad time. Ja se slažem, jedan od najvećih problema zapravo ove cjelokupne socijalne reintegracije hrvatskih vojnika pa i invalida Domovinskog rata jest problem, stambeni problem, i zato najviše oko toga, kao što vidite, imate pitanja. Mi ćemo sada prema tom problemu imati daleko aktivniji odnos nego li smo imali do sada, upravo zbog novo donešenih odluka.
jer mi jednostavno smo primali vezane ruke, jer mi nismo mogli puno i značajno iz ministarstva utjecati na stambenu politiku, jer jednostavno nisu bili u našoj nadležnosti. Vojni invalid iz Zagreba pita hoće li biti uveden zajamčeni minimalni iznos osobne invalidnine za 10. grupu invalida s 20% tjelesnog oštećenja da bi se izbjegla tragična, kaže taj vojni invalid, smiješna situacija kada je taj iznos 386 hrvatskih dinara plus posebni dodatak za vojne invalide 193 hrvatska dinara. Sad vi vjerojatno bolje znate o tim brojkama. Nažalost, to je i ovo što je taj invalid napisao, to je zaista istina. I mi smo iz Ministarstva obrane već uputili službeni dopis Ministarstvu rada i socijalne skrbi, bolje reći zapravo prema samoj vladi, da se promijeni taj odnosno kasnije prema, da ide ta postupak prema Saboru, da se promijeni odluka u Zakonu o zaštiti vojnih i civilnih žrtava rata, koja na taj način regulira po meni na jedan smiješan način tu 10. grupu i uopće tu nižu kategoriju invalida koja zapravo dobija vrlo mizerno i malo hrvatski dinara kao nekakvu osobnu invalidninu, pa prema tome mislim da će to biti uskoro razriješeno i da će se uvesti ta zajamčena zaštitna minimalna donja granica ispod koje ne može ići. Ovo je zapravo smiješno, kad ste invalid 10. kategorije, onda bi najrađe ti ljudi, ja sam s njima dosta često razgovarao, najrađe to odbili. Smiješno i ponižavajuće. Tako da se o tome vodi računa i mi smo, kažem, službeno potpisano od pomoćnika ministra je išao dopis prema Ministarstvu rada i socijalne skrbi i prema vladi da se to izmijeni. Na pitanje gledatelja iz Senja, da li će se oformiti vojna akademija, gospodin Praljak neće odgovorio. Prognanica iz Sinja pita što mislite kada će Peruča biti oslobođena i kako je riješeno pitanje UNPROFOR-a na tom području. Možemo i proširiti pitanje pa uopće komentirati ulogu UNPROFOR-a u Hrvatskoj. Gledajte, rat je užasna računica. Krvava i užasna računica. Amerikanci ovako računaju. Oprema vojnika, prvi svjetski rat $180. Današnja cijena $5,000 do $14,000. Bruto cijena ubijenog u ratnom sukobu, kažu Amerikanci, drugi svjetski rat $9,000, korejsko bojište $17,000, vijetnamsko bojište $29,000. Dakle, računa se cijena ubijeno. Pa se onda računa ovako, kaže se, puno više košta neprijateljsku zemlju, jer rat preko uništavanja neprijateljske, kako se prije dobro žive, sile hoće pobijediti. Pa se onda kaže, ako hoćemo neprijateljsku silu brže uništiti, onda je bolje da imaju više ranjenih, jer je to 7 puta za njih skuplje, pa se onda izmišljuju meci manjeg kalibra koji ranjavaju, oni ubijaju, da bi se protivnička strana prisilila na stvar. Tako se isto računaju mrtvi kad se kaže osvojit ćemo ovaj teritorij. Ljudi to zaboravljaju. Ljudi misle da je to tako. Postoji nekakav zapovjednik. Neki ljudi koji ne znam što predstavljaju, koji nisu ničiji supruzi, koji nisu ničiji očevi, koji nemaju sestre, koji nisu braća, koji nisu ničija djeca. Pa onda kažemo idemo mi sad, zašto to ne napravimo? Kad se hoće uzeti Baranja sa 350 ukopanih tenkova koji te čekaju, onda se računa koliko mrtvih Hrvatska treba imati, pa bi svim onim koji to tako mašu iz nekakvih fotelja, soba, očajno loših članaka, nepoznavanja, naprosto skoro uvredljivoga, trebali bi sjesti i točno uzeti brojke, pa kažu napad u okolici Siska, dubina 20 km, 3000 mrtvih. Pa da vidimo tko će to potpisivati tako jednostavno. 3000 mrtvih čega? Neko koša, 3000 mrtvih Hrvata, djece, sinova, očeva i tako dalje. Prema tome, kad se ovdje zaustavilo to i kad se preko UNPROFOR-a prisililo da iziđe stotine tenkova, stotine ovoga, onda je to tisuće. Ja sad ne bih gnjavio brojkama koje, naravno, evo, i kratki smo s vremenom i tako dalje. Onda to svaki put znači toliko i toliko manjih mrtvih, to se da, o ranjenima nećemo ni govoriti. Svi oni koji to zamišljaju da je tako netko drugi, jeli, ide tamo naprijed, trebaju jednostavno doći probati. Oni koji su to probali, znaju kako to izgleda. Časno je bilo biti tamo. Puno ljudi je to probalo, puno ljudi je osvojilo. Počet ćemo ponovo. I ako se ovo ne završi,
ali treba imati minimum ljudske odgovornosti, minimum nacionalne odgovornosti, minimum pameta da se kaže ako je ikako moguće dobiti ovo što sad treba dobiti, a to je Hrvatsku, a pritom ne izgubiti 10, 15, 20 tisuća još života ranjene, nećemo ni brojati, onda se to mora pokušati. Pa ako se ne uspije, pazite, ako se ne uspije, onda će ti ljudi ponovo krenuti kao što si jedan put krenuli. I onda ćemo ponovo ići. Pa ako treba poginuti, poginut ćemo, ako treba biti ranjen, mi ćemo ranjeni i osvojit ćemo to. Ali tako na pamet govoriti, zašto mi taj UNPROFOR, zašto mi to sve ne protjeramo, pa šta tamo, pa nisu tamo idioti. Tamo su tenkovi, tamo je top, tamo su, što znači ići preko nekakve ravnice sa pješacima, sa 10 puta manje tenkova, 20 puta manje topova, 30 ili 100 puta manje streljiva i tako dalje na te tenkove. Tko iole misli, tko iole zna, tko se iole trudi da to spozna, takve gluposti ne može govoriti. A kad sve to ne uspije na ovaj način, mi ćemo ponovo ići u borbu. Što se tiče UNPROFOR-a mogu direktno praktično odgovoriti jer sam bio zapovjednik operativne zone Osijek u vrijeme kada je Osijek, Đakovo, Vinkovci kada su bili izloženi najžešćoj topničkoj vatri. Mogu samo reći da tada u to vrijeme su to bili pusti gradovi u kojima je svakodnevno nekoliko ljudi ginulo, a ne desetke ih je bilo ranjavano, žena i djece najčešće. I tada bi samo postavio pitanje, kada postavlja netko je opće na dnevni red u UNPROFOR, onda neka se raspita kako danas žive Osjećani, kako danas žive Vinkovčani i Đakovčani. I ja mislim da znam, pošto sam u Osijeku bio prije dobrih 14 dana, da se danas u Osijeku mirno i živi se na sličan skoro način kao u Zagrebu. U četvrtom mjesecu, u petom mjesecu je u Osijeku bila strahota i tamo je svom žestinom još uvijek bjesnio rat. Raspoređivanje snaga UNPROFOR rat je prestao. Iz prostora Baranje i istočne Slavonije izašlo je 300 tenkova i transportera, oko 155 topova i haubica različitih kalibara i popriličan broj vojske. Da bi se ta vojna sila uništila, kada ona ne djeluje vatrom, potrebno je poprilično vrijeme i potrebno je poprilično sredstava. Neka netko pretpostavi na koji način se to može učiniti upotrebljavajući ljude i kolike su žrtve. To su očito ljudi zanemarili i obično kada netko govori sve to treba riješiti odmah jednom energičnom akcijom vojske, onda ja svakog takvog koji to priča pozivam da ode u Slavoniju, pa neka pogleda polje koje je dugo 4 km, pa neka pokuša pretrčati preko njega kada zna da na drugoj strani stoje protuavionski mitraljezi, topovi, samohotke i ostalo. Da pače, sve oni koji na takav način govore o ratu, mogu jednostavno smatram za njih da vjerojatno nikada nisu okusili rat niti u najblažem obliku. Gospoda, ja bih time i završio ovu emisiju. Hvala vam što ste bili s nama i hvala vam što ste bili izuzetno informativni. Štovani gledatelji, vama hvala što ste bili s nama, što ste nas gledali, a onima koji su nazivali, hvala što su bili dijelom ove emisije u krupnom planu. Doviđenja.